Pozdrav prijatelji! Lanene sjemenke potiču rad lijenih crijeva, izbacivanje nagomilene stolice i toksina. One su korisne za zdravlje želuca i crijeva, te prirodno liječenje zatvora. Za njihovo korištenje trebamo jednu jušnu žlicu mljevenih lanenih sjemenki, jednu čašu jogurta i malo vruće vode. U čašu jogurta stavite mljevene lanene sjemenke. Sve dobro promiješajte i ostavite da odstoji poklopljeno 2 sata. Zatim dodajte malo vruće vode i spremno je za korištenje. Popijte između doručka i ručka.